Zadnjih 15 godina nisam ništa naučio na hrvatskom jeziku. Učim svaki dan. Ovo je priča o tome kako su mali jezici postali luksuz. A kako bi luksuz trebalo željeti, a ne morati. Ovo što vidite iza mene se nalazi u originalu otprilike kilometar na onu stranu u atriju Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. To je Bašćanska ploča, to je spomenik hrvatske pismenosti. Danas ćemo gledati kako tehnološke promjene uzrokuju društvene promjene, jer ih tek onda zapravo primjećujemo. Kako se pismenost mijenja i kako mi trebamo u toj pismenosti pronaći ponovno sebe, ponovno pronaći jedan mali jezik. Imamo na ovoj ploči jednu svakodnevnu priču. Imamo priču Azo, Patriši, Hase, Pisao, Ledenej, Užidaz, Zvonimir, Kralj Hrvatski. Znači imamo političara, nekretninu, crkvu. Prepoznajmo se u tome i danas. Ali ono što je specifično u ovom trenutku je što mi možemo zamisliti tog opata Držihu. To je kamen koji je 2 metra širok, metar visok, 100 kila težak. I sad zamislite sa mnom jednu volovsku zapregu koja vuče taj komad kamena, šestoricu braće koja negdje na Krku istovaruju to pažljivo nose, jer gore već uklesan onaj friz. I tamo stoji stari Držiha, sjed s bradom, možda tako nekako, uzima dljetu, uzima bat i lagano u hladu krene klesati on tu ploču. Znači, to je jedna priča o tehnologiji tog doba koja nam je omogućila pismenost tog doba. I mi danas, kada raspravljamo o tome, raspravljamo na način koji smo se sjetili. Danas je knjiga papirnata stvar, pa došlo su ove neke koje nisu na papiru i skroz smo zaboravili da već postoje knjige koje već nisu bile na papiru i prije 1000 godina. Što se tada zapisivalo u te knjige? Zapisalo se kad se nešto dogodilo, pa su to htjeli obilježiti, kad je neko možda umro, pa su to htjeli obilježiti. Danas kad se nešto dogodi, mi napišemo na komad kamena i stavimo na to mjesto. Ili kad neko umre, stavimo u komad kamena s njegovim imenom na to mjesto. Pismenost ostaje isto. Ono što je posebnost ovoga spomenika hrvatske pismenosti je što je on napisan znakovima koje većina govornika ovog jezika danas ne razumije. On je napisan glagoljicom. Kad gledamo što je pismenost, to je razumijevanje simbola. To je razumijevanje tih znakova i njihovog značenja. Iza mene su sada znakovi koji imaju univerzalno značenje. Kreni i stani. Najmlađa djeca, kad ih učimo kako da danas izađu u ovu džunglu koja nas okružuje i da prežive u njoj, mi im kažemo pazi, idi kad je zeleno. Ali isto tako, mi imamo i tu situaciju da ovi znakovi mogu nositi i dublja značenja koja nisu odmah vidljiva, koja nisu odmah znakovi ili koja su specifična određenoj grupi ljudi koji razumije to dublje značenje. Konkretno ovi znakovi koje vidite su znakovi koji se nalaze na semaforima u Berlinu, još specifičnije u istočnom Berlinu. Znači oni pričaju određenu svoju priču, zbog tih svojih šeštirića su poznati ampelmeni i oni se nalaze na suvenirima toga grada. To će znati netko koji je u tom Berlinu živio, koji je u tom Berlinu bio, znači neka manja grupa ljudi koja definira razumijevanje tog simbola. Ta manja grupa ljudi, samo onih koji dođu u Berlin te godine, danas iznosi oko 12 milijuna. To određuje doseg poznavanja neke stvari. Mi govorimo malim jezikom. Jezikom koji govori polovina od tog broja turista u Berlinu. Taj jezik ne može postati globalan. Taj jezik nema generaciju toga da može napraviti količinu potrebnih stvari za učenje da bi mi njega koristili kao alat. Jer učenje daje svrhu jeziku. Sporazumijevanje, komunikacija, naći ćemo način. Da bi mi učili, to nam onda predstavlja potrebu. Ono što se zapravo događa sada u svijetu je da od 7000 jezika koliko postoji, govori se njih 12. 2/3 stanovništva ove planete govori ukupno 12 jezika. Ako zbrojimo mandarinski, hindu, engleski, španjolski i arapski, mi smo već došli do polovicu stanovništva ove planete. Znači, mali jezici nemaju svoju potrebu nasušnu. Oni postaju luksuz.
Mi si ga trebamo željeti i moći priuštiti na neki način. To nije ništa novo. Mislim, mi možemo razmatrati tu priču da mi sa simbolima možemo prikazati puno toga. Govori se kako danas djeca ne čitaju. Postoje znanstvene studije koje jasno pokazuju kako djeca itekako čitaju. Ako nekom 15. ili 16. godišnjaku zazvoni telefon, to će ga zvati tata, mama, dida, baka, ne neko iz njegove ekipe. Oni mijenjaju poruke, oni čitaju. Oni imaju svoje znakove, svoju simboliku. Na ekranu vidite da to nije ništa novo, to je jedna priča Ernesta Hemingwaya. Na prodaju, dječje cipelice nikad noše, drama od 6 riječi koju je on napisao na Kubi u Havani za šankom iz jedne oklade i za koju priča se poslije da je govorio da mu je najdraža priča koju je ikad napisao. Koju možemo razumjeti neovisno o jeziku, samo kroz simboliku koja se pojavlja. To je stvar tehnologije koja postoji, koliko je moguće zapisati. Zamislimo jednog drugog, sjetimo se onog Držihe sada s početka i zamislimo jednog drugog starog Bradonju, recimo Tolstoja, koji piše svoje nekom lijepo i veliko djelo i dođe do Držihe i kaže, e, ovo je prvih 400 strana mog novog rukopisa. A Držiha održi batovicu. Da li bi mu zamjerili? Tehnologija, kada omogući pisanje knjiga od 800 stranica, će omogućiti ljudima da ih čitaju. Kada je Tolstoj pisao svoje knjige, tada je tehnologija omogućila ljudima da sjede navečer uz vatru i čitaju knjigu. Nisu mogli baš puno nešto drugo raditi, nisu mogli gledati televiziju, slušati radio, takve stvari. Oni su mogli čitati knjige. To je tada bila dominantna zabava, to je tada bila dominantna upotreba jezika iz luksuza. Govorilo se da mlade djevojke čitaju knjige i da čemu ih učimo čitati, jer onda ne uče kućanske poslove i kako nadgledati služinčad, nego i nakon što odlože knjigu, one ostanu u tom izmišljenom svijetu i čitaju te knjige. To se ponavlja naravno iz vremena u vrijeme i tako dalje. I ono što je zapravo jedno definirajuće pitanje o kulturi, definirajuće pitanje te potrebe nekakve koje imamo, osim one nasušne u jeziku, da bi osjetili, da bi poželjeli, je upravo to što mi možemo upijati iz tog jezika. Kako je ta opća kultura nešto bitno i tako dalje, i zato imamo lektiru u školama. Ali što se događa? Znači, učenici neće čitati sada djelo od 800 stranica, nego otići na internet i pronaći neki sažetak, neke odgovore na neka pitanja i onda će isto tako doći nastavnici kroz par godina kad se toga dosjete, pogledati koja su pitanja na internetu i dati druga. Pa će u novoj iteraciji učenici odgovoriti na ta pitanja, nastavnici dati treće. Mi tu ne dolazimo u pitanje opće kulture, mi tu dolazimo u tome da pripremamo učenike na susret sa Tarikom Filipovićem. Nekom kvizu, negdje naći ćemo neko opskurno pitanje i na njega znati odgovor. Sad se postavlja pitanje, tko je za to kriv? On. Freddie Mercury je gotovo prije 20, točno 28 godina, znači 2. svibnja je on prije 28 godina otpjevao I want it all and I want it now. Znači, u tom trenutku to je postao simbol načina razmišljanja. To je postao način na koji društvo funkcionira, koji ocrtava tu današnju promjenu u društvu pod utjecajem tehnologije. Meni je osobno strašno žao što Freddy to nikad nije uspio otpjevati na nekom koncertu, jer je to bilo već pred kraj njegovog života. Ali tu je on pokazao tu neku našu budućnost. Na koji način ćemo mi stvoriti budućnost jednog malog jezika? Znači, ne govorim o hrvatskom jeziku. U istoj poziciji su finski, češki, grčki, koji je bio izvorište jedne velike kulture. Znači, to je zajednički problem malih jezika, da mi kod govornika, kod budućih govornika tog jezika, trebamo potaknuti želju, trebamo potaknuti strast, a ne raditi prisilu, vi morate to počitati. Znači, mi trebamo se sjetiti toga da se jezik kuje, a ne truje. I to je osnovna ideja kako će mali jezici u budućnosti izgledati. One koje ljudi žele koristiti, oni će moći opstati, oni će moći funkcionirati.
Ono što je bitno, sada imamo puno pitanja kako bi se to uopće moglo ostvariti. Ovo što sada imamo znamo da ne funkcionira. Ali kroz ove sve stvari koje vidimo pod Fredijevim nogama, to su one stvari koje današnji i sutrašnji čitatelji malog jezika, govornici malog jezika koriste, dobivaju te reakcije all and now. I ono što je jednostavno i što je ona najbitnija poruka koju neko ko se želi baviti malim jezikom može prenijeti dalje, je ta da zadovoljan čitatelj treba imati nešto za podijeliti. Dajte klincima da dijele zabavu, da dijele čitanje, da dijele jezik. Hvala vam puno. Doviđenja.